Većina ljudi iz Puščina me zna, a za one koji me ne znaju, ja sam Petar Horvat, imam 38 godina, diplomirani ekonomist, poduzetnik, suprug i otac troje djece. Prošle godine CV Letina mi je predložio da se kandidiram za VMO, za Vijeće mjesnog odbora Puščine, i pošto me opće korisni projekti za Puščine zanimaju, ja sam se uključio. Sportsko-rekreativni park Peski najavljen je već 2019. godine. Investicija vrijedna 270.000 kuna, što ne iznosi ni 1% našeg općinskog proračuna. Rok dovršenja 2020. godina. Ovdje je naš sportsko-rekreativni park Peski. Igrala su trebala biti montirana 2020. godine. Ove godine stavljeno je u plan nabave da će se igrala montirati u drugom kvartalu 2021. godine, a evo, igrala još nisu ovdje. Već godinama u Puščinama se spominje nogostup koji bi pridonio sigurnosti djece, mladih i starijih na ovoj glavnoj cesti. Prošle godine izgrađen je mali dio nogostupa od školske ulice do autobusne stanice. Mi u Vijeću mjesnog odbora izračunali smo da je kvadrat prema uloženim sredstvima koštao otprilike 1800 kuna. Već ove godine, 1.4. u izmjenama i dopunama plana nabave za 2021. godinu, općina je srezala proračun za ovaj nogostup sa 1 000 000 kuna na 480.000 kuna. Ove godine na izborima imamo mogućnost glasati za liste na kojima su ljudi iz Puščina i koji će se založiti za naše mjesto. Izađite na izborima.